Spomeni se, čovječe, da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti. Riječi su koje simboliziraju glavnu misao blagdana pepelnice koje svećenik izgovara dok praveći pepelom znak križa na njihovom čelu poziva vjernike na pokajanje. U svojoj propovjedi u Osječkoj konkatedrali župni vikar župe Svetih Petra i Pavla, velečasni Marko Obradović, podsjetio je kako je čovjek iz zemlje postao i u tu zemlju se vraća. Postavlja nam se onda pitanje što učiniti s vremenom koje nam je dano, kazao je. Prorok Joel jasno kaže, nedvojbeno, vratite se k meni svim svojim srcem, tako što ćete postit, plakat mi i kukati. Vratite se Gospodinu koji je samo milosrđe. Pavao isto tako ništa manje nije blag, nego kaže, dajte ljudi, pomirite se s Bogom. I što mi, gledajući iz ove današnje naše perspektive, kako drugačije to pomirenje možemo doživjeti, nego upravo pred ovom malom ovdje sobicom koja se zove ispovjedaonica. Podsjetio je kako je pokojni papa Benedikt XVI upozorio da oni koji stavljaju sebe u središte na početku korizme ne shvaćaju smisao ovog pokojničkog vremena, te kako su tome u pozadini individualni i sebični motivi. Mnogima se tako odricanje u korizmi svodi na proljetnu dijetu. Isto je tako naivno i hod uslijepo. Ako ćemo se mi nečega odreći ovih 40 dana i onda s time nastaviti živjeti nakon Uskrsa. Tu najpoznatiji su poroci odricanja od cigareta ili alkohola. Pa onda, nakon Uskrsa i uskrsnom vremenu, kao da poduplamo tu dozu koje smo se odrekli. To je isto tako promašeno i usuđujem se reći vrćenje u krug. Zato Benedikt korizmu naziva slavljem, jer to je blagoslovljeno vrijeme u kojem imamo priliku ispraviti sve krive postavke posta i odricanja. Isus nas uči kako treba dati milostinju, moliti i postiti. To se može krivo raditi, a korizma je vrijeme da se motivi činjenja toga pročiste i da dođemo do onog zdravog, kazao je župni vikar. Ovo je i sveto vrijeme kroz koje možemo naučiti davati milostinju od srca u samozatajnosti, ne čistiti svoje džepove, nego doista dati dio od sebe, s veseljem, bez želje za priznanjem da me neko vidi. Moliti se s pouzdanjem da Gospodin čuje moje molitve, a ne da se pomolim, pa kako kažem, eto, pa šta bude. Ili postiti tako da niko ne zna, jer Bog ljubi žrtvu odricanja, napose kada je namijenjena za plemeniti cilj. Dodaje kako katekizam Katoličke crkve jasno kaže da post osigurava razdoblje askeze i pokore koje vjernike priprema za liturgijske blagdane i pomaže im da ovladaju svojim nagonima i postignu slobodu srca. Post je znak ljudske solidarnosti s milijun onih koji žive u uvjetima krajnjeg siromaštva. Naš post može biti namijenjen za narod Ukrajine koji poput nas doživljava progon i nepravdu rata, kazao je. Neka nam onda ova korizma ne bude opterećenje, da čekamo na kalendar kada će ona već jednom završiti, kada će doći Uskrs, da možemo se počastiti, nego da nam bude radost i slavlje, kako kaže pokojni papa, ali i današnje evanđelje. Isus jasno kaže, ako postiš, umij lice i obuci se u novo srce, kako kaže prorok Joel, ništa Bogu ne znači ako ćemo mi razderati naizvan svoje haljine, obući se u jednostavno, u ljubičasto, ovako, onako, a iznutra sve po starom. Korizmi slavlja, među ostalim, jer je Bog u izabranom narodu koji je lutao pustinjom 40 godina iskazao ljubav. Slavlja je Isus Krist, nakon 40 dana je pobjedio đavla i tako žrtvom je unio ljubav u ovaj svijet, zaključio u svojoj propovjedi velečasni Obradović.